vanil krem torta sa jagodama sastojci za koru. 2 jajata, 150 g šećera 2 dl mleka 1 dl ulja, 150 g brašna 3 kašike kakaoa 7 kašika mlevenih horaha 1 kesica praška za pecivo za vanil krem. 1 le mleka 200 g šećera 3 žumanca 2 pudinga od vanile 2 kašike brašna 2 kesice vanil šećera 250 g margarina i još po potrebi džema, od jagoda oko 400 g jagoda 100 g šlaga u prahu 1 dolj kisele, vode 3 kašike prah šećera 1 čaša kisele, pavlake priprema u jedan sud stavite brašno, kakao, prašak za pecivo i mlevene orahe, pa sve iznešajte. U drugi sud lagano umutite mikserom jaja sa šećerom, uljem i mlekom. Dodajte u to suve su sastojke i sve umutite mikserom dok ne postane kompaktna smesa. Najveći pleh od šporeta prekrijte pek papirom, sipajte dobijenu smesu i pecite na 180 minus 200 stepeni oko 15 minuta. Ispečenu koru izvadite iz rerne i još toplu premažite čemom. Ostavite da se ohladi pa je presjecite uzdužno na pola. Za krem umutite žumanca, dodajte puding od vanile, brašno i dva do mleka, sve dobro umutite pa sipajte u ostatak provrelog mleka kome ste dodali šećer. Kuvajte krem dok se ne zgusne pa ga sklonite sa vatre. Ohladite ga pa dodajte prethodno umućen margarin sa vanilin šećerom. Sve dobro umutite mikserom dok krem ne postane sjajan i kremast. Na tacnu za stavite jednu koru, pa je premažite sa polovinom krema. Preko njega poređajte jagode, preko jagoda stavite ostatak krema. Preko krema stavite drugu koru. Umutite čvrst šlag sa kiselom vodom i šećerom, pa dodajte kiselu pavlaku. Mutite manjom brzinom, dok se ne sjedini, pa dobijenim šlagom ukrasite celu tortu. Dekorišite je jagodama po želji. Ostavite da se dobro ohladi u frižideru pa je poslužite. Za najnovije recepte kliknite zvon like i subscribe.